amor a Virgen, my brethren. Sve nas. Jedna prekrasna osoba zove se Goga. Ona je mene prvi put dovela da sviram u Osijek. A nju je danas rođendan. Da želim vam sretan rođendan. Jedan dvoj svi skupa pjevati. Molim vas. Možemo. Sretan rođendan ti. Sretan rođendan ti. Sretan rođendan Gogica. Thank you.
Ova skladba je zapravo... Valja moja prva skladba, ima jedno 8 godina. Tako mi je drago. Ja vjerujem da vam se dopao Bach na jedan malo drugačiji način. Jer je... Hvala. A sad jedan Vivaldi sa slikama prekrasnih Plitvica. Ali posebno je to je spot je radio Grad Zagreb, turistička zajednica Grada Zagreba i zaista prikazuje nam Zagreb kao emotivan, lijep grad, romantičan, s dignitetom. Živim tamo pa ga volim, moram tako pričati o njemu, pa zaista je tako. A ovaj spot je osvojio već 6 prvih nagrada u svijetu, od Berlina, Italije, Brazila i tako dalje. Eto, pa da vam pokažem još jedan spot. Jel može? Hvala.
Hvala lijepa. Moram nešto stvarno pričati, ispričavam se, nije ovo možda uobičajeno, ali zapravo ti spotovi,
su nekakav ponos meni osobno. Kad putujem po svijetu, kako ja sama mogu prezentirati našu Hrvatsku? Tako da sviram, tako da nešto bude iza mene. Tako je to nastajalo i stvaralo se i kroz godine zaista, eto, jedan lijep rad, veselje. Ljudima se sviđa, Japanci vole Plitvice, neko voli ovo, neko ono. Ali dobro, u svakom slučaju, mi jesmo jedna europska zemlja lijepa i ova kulminacija tih svih spotova i moje prekrasne suradnje, inače s turizmom u Hrvatskoj, mislim da je kulminirala ovim spotom koji će sad krenuti ovom prekrasnom skladbom koja se zove Oda radosti od Beethovena i koja je snimila Zagrebačka Filharmonija, pjevao je izbor Ivan Goran Kovačić, osvirali su svi naši tradicionalni instrumenti, i tambura, i gajde, i vjerica, i sopile, i dvojnice. Ono, Hrvatska je bogata zemlja, zaista, sa svime i sa glazbenicima i s prirodom, i sa svima vama i sa svima nama. Po 4 minute smo stavili sve to skupa, koliko se može pokazati. Pa me zanima, će vam se zaista vidjeti. Thank you.
bravo, svaka vam čast. Hvala lijepo. Bravo.
Ali bila sam. Petrina Grčka. Jako lijepa pjesma. To stvarno morate pljeskati. Ja malo se pomaknu iz bine, a pustit ću svog prekrasnog brata Marija, koji je sjajan. Pa vi mu to pokažete pljeskom, nagradite ga, on će mu svirati par zgodnih kompozicija na violi. I vidimo se kasnije.
Thank you.
evo mene opet, dobro večer. Prije repertoara koji je u programu, želio bih odsvirati jednu prelijepu kompoziciju, romantičnu, a iz razloga što je taj video spot koji će biti prikazan osvojio nagradu Baldo Čupić kao najbolji hrvatski turistički film u 2011. godini. Pa da vam ga pokažem. Thank you.
Thank you.
još jednom. Nedavno sam bila u Moskvi pa sam naučila jednu rusku kompoziciju. Kalinka. Thank you.
dame i gospodo, dragi Rotarijanci, dobra večer. Sat po sat, dan po dan, je prošla još jedna godina. Večeras u prigodi ovog humanitarnog koncerta prisjetimo se tradicije rotarijanskog djelovanja koje je prisutno na ovim prostorima više od 80 godina. Naime, davne 1929. godine postavljeni su temelji rotarijanstva. Zatim, za nas povijesno značajne 90. kada su Rotarijanci svjedočili istinu o agresiji na Hrvatsku. Pomogli priznavanju i prihvaćanju Hrvatske kao punopravne članice svjetske zajednice i nesebično pomagali onima koji su najviše ugroženi. Tada je grupa osječkih entuzijasta ponovo pokrenula klub i oživjela duh Rotarijanstva. I na kraju, ova 2011. godina, kada je u srpnju proglašen samostalni Hrvatski Rotarijanski distrikt 1913 kao kruna svog rada, kojom potvrđujemo da smo jači, sposobniji, spremniji služiti potrebitima. Ovako duga tradicija potvrđuje ono što mi zapravo živimo, kulturološku pripadnost Europi i naprednom svijetu. Rotarijanci promiču najviše ljudske vrijednosti, toleranciju, mir i prijateljstvo. Rotarijanci se trude unijeti red tamo gdje vlada kaos. Prijateljstvo i ljubav u mržnju. Puninu života u samoću i siromaštvo. Oni pale svijeće u mraku. Od Rotarijanaca se u ovim teškim vremenima očekuje da bude čovjek dobre volje, iskren, pošten, pravedan, čovječan, tolerantan, a da je protiv laži, nepravde, nasilja i diskriminacije. Rotarijanci zagovaraju projekte kojima će nadmašiti materialističku glad i konzumerizam, ulažu u potrebite i potiču izvrsnost kod mladih ljudi koja jamči dobri duh razvoja i boljitka. Pred nama su blagdani, prepuni emocija, dobre vibracije, neka se šire, neka pletu mrežu između naizgled nepremostivih razlika kako bi svi ljudi bili sretni. Večeras dobre vibracije u ovo prekrasno zdanje donijet će svojom glazbom naši poznati glazbenici, obitelj Rucner, Ana Rucner i Valentina Fijačko. A nakon koncerta pozivam vas na zajednički domjenak. Završit ću kineskom izrekom. Želim biti prijatelj, zauvijek, bez prekida i rastanka. Kad se brda sravne i rijeke presuše. Kad munje i gromovi zavladaju zimom. Kad kiše i snijeg opustoše ljeto. Kad se stopi nebo i zemlja. Svako dobro svima vama za nastupajuće blagdane. Thank you.
Thank you.